Dragi naši, prije svega bih vam u ime cijele emisije Fitness Plus i svih sudionika zaželio sretan Božić i sretne blagdane i da nam i nakon njih ostanete zdravi i pozitivni kao što ste bili i prije. A u današnjoj emisiji predstavit ćemo vam jedan specifičan, poseban i jedinstven koncept treninga i pristupa tijelu koji smo osmislili Mirela Anić i ja u Body and Mindu, a ime mu je Body and Mind Warrior. Body and Mind Warrior je u istinu jedan poseban koncept treninga pomoću kojeg ćete ostvariti sve svoje potencijale, promijeniti vaše loše životne navike u bolje i prije svega postati uh, suvremeni ratnici. Da, ideja je uistinu da razvijete sve svoje tjelesne i mentalne potencijale, da osnažite tijelo i da um postane oštri i zajedno s njim postanete pozitivni. Taj program koncipiran je na način da spaja više različitih modaliteta u jedan holistički program. Na način da ćemo baviti se tijelom kroz pokretljivost, kroz vježbe snage, kroz vježbe mobilnosti, kroz vježbe stabilnosti, kroz vježbe kondicije. Nakon programa tijelo vježbe učit ćemo o nekim osnovama zdrave prehrane i zajednički ćemo spravljati hranu koja se odnosi na hranu koja pročišćava. I učit ćemo o jedan lagani detoks sa svim pravilima koje svatko tko ulazi u detoks mora znati. Radit ćemo vježbe disanja, učit ćemo čemu koja vježba služi i kako bi vam te isti alati pomogli u vašoj svakodnevici. I lagano ćemo ući u pozitivne vizualizacije koje će unaprijediti vaš dan i bivanje u vašem tijelu. Kao što se od današnjih vrhunskih sportaša očekuje da budu gladijatori sportskih terena, jednako tako od svih vas, pod navodnicima običnih ljudi, očekuje se da budete ratnici u vašoj svakodnevici. Naime svi problemi sa kojima se susrećete, posao, djeca, stres, nevjerojatna količina obaveza koju morate napraviti tokom jednog dana vama svima uzima jako veliku količinu energije i vjerojatno svi vi imate dosta problema i sa prehranom i sa treningom, koji trening odabrati, za koju prehranu se odlučiti i sve to uzima vam jako puno vremena i vjerojatno jako veliki broj vas luta kome se obratiti i na koji način trenirati i što pojesti. To je također jedan od osnovnih razloga zašto smo se odlučili osmisliti ovaj program. Znači da bi pomogli svima vama da steknete zdrave navike, da podignete razinu energije, da postanete jači, da postanete, usudim se reći, konkretniji u vašim životima kako bi vaš život bio ugodniji i kako bi ostvarili sve svoje potencijale koji su skriveni duboko u vama. Tako je. U ovo vremena posebno se traži od svih nas da budemo ratnici, a ono što će u cijelom ovom programu, koji uistinu mislimo da je cjelovit i sveobuhvatan, ono što je u njemu zapravo posebnost, je to da osim što smo ga Igor i ja osmislili, on je ujedno napravljen na način da, da ste svaki dan u komunikaciji s nama. Da svaki dan bivate vođeni kroz treninge, kroz savjete, kroz edukacije. I to je zapravo jako bitno jer ćemo time održavati i vašu motivira. Svjesni smo sada i tog jednog ozračja nakon blagdana koje često u svima nama pobudi nekakvu latentnu depresicu, malo demotiviranost, malo onako iščekivanje proljeća i kao da postoji nekakva rupa u godišnjim dobima. I upravo zato ovaj program je smišljen kako bi potakao promjenu životnih navika, promjenu na bolje u vremenu kada je zapravo, znači u vremenu kada vrlo lako nastupe i negativne emocije. Stoga ako želite u istinu nadvladati taj period godine i od njega zapravo dobiti maksimum, napraviti nešto najbolje, prijavite se u Bodin Mind na Bodin Mind Warrior program kojim startamo od prvog veljače.